Jako se malo govori o važnosti kalijuma u baštovanstvu. Kalijum je apsolutno najvažniji element za rast i razvoj biljaka. Biljke tokom svog rasta izvlače iz zemlje ogromne količine kalijuma. Kalijum omogućava biljkama da lakše iskoriste vodu, omogućava im da se lakše odupru suši, ali da daju veće plodove. Sve su to zasluge pre svega kalijuma. Na internetu se najviše govori o kori banane kao odličnom izvoru kalijuma za naše biljke, međutim, meni se to nikada nije svidelo iz prostog razloga što znam koliko se banane prskaju i koliko je njihova kora otrovana pesticidima. Poslednje što želimo u organskom baštovanstvu je da hranimo svoje biljke otrovima. Stoga najbolji način kako da u sezoni spremimo velike količine kalijuma je da sami uzgajamo što više spanaća i blitve, jer oni rastu u ogromnim količinama koje realno ne možemo pojesti, te tako možemo od viškova praviti rastvor kalijuma, kojim ćemo prskati biljke, jer je prskanje najefektivniji način u uslovima većih bašti, štedi se na vremenu. Spanać i blitva su prebogati kalijumom. E sada ono o čemu se jako malo priča, a vrlo je važno. Kalijum je specifičan element i iz povrća se oslobađa jedino ako se prokuva. Toplotom ćelija se lakše raspada i kalijum plus ioni se oslobađaju u vodi. Kora krompira je također jako bogata kalijumom, kao i beli pasulj. Zapravo sve ono što možemo uzgajati u bašti i sačuvati nakon spremanja ručka. Međutim, i ja kao i svi volim da jedem banane, pa sam dublje istraživao kako da zasigurno očistim što više pesticida iz kore. I neverovatno kako se sve poklapa. Pesticidi su jako osetljivi na toplotu, pogotovo kuvanje, što je idealno jer na taj način kada spremamo rastvor kalijuma za prskanje, prvo ćemo prokuvati koru banane par minuta, potom isprazniti vodu i sipati novu. Na taj način banana će biti oslobođena pesticida, a kalijuma će biti na pretek. Elementima kao što je kalijum treba ipak malo duži period u ključaloj vodi da bi se izgubili, jer se nalaze u dubljim delovima kore, dok su pesticidi uglavnom pri vrhu. Spanać, blitva, pasulj i krompir su kalijum bombe, a svima nama lako dostupne, samo ih treba brzo skuvati i pustiti da se ohlade do jutra, kada inače treba da se zaliva. Tada mi je pala na pamet jedna sjajna ideja koja bi kuvanje biljaka za rastvor olakšalo i odlučio sam da sljedeću sezonu nabavim jedno veće crno bure sa crnim poklopcem koje ću postaviti na najosunčanijem delu bašte kako bi bilo izloženo konstantnom suncu i kuvalo iznutra. Naravno, reč je o modernoj plastici na koju ne utiče UV zračenje i sa kojih se ne kruni mikroplastika tako lako. U tom buretu ubacivao bi spanać, blitvu i ostatke krompira i drugog povrća, imao uvek spremnu veću količinu slobodnog kalijuma kako bi uzgojio najveće moguće plodove sljedeće godine. Najbolje je, pored ovoga, prskati kalijumom što češće svoju baštu jer je kalijum element koji treba biljkama u neverovatnim količinama. Ako vam se svideo ovaj video, podržite kanal pritiskom na dugme Prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce i u padajućem meniju pritisnite sve kako ne bi propustili sljedeću objavu. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.